Spusti prst ako si 2 tjedna provela u Japanu i jela si sushi samo jednom, jer si nakon toga dobila alergijsku reakciju, onak točkice koje svrbe i bole po cijelim nogama. I onda si se sad vratila u Zagreb i dalje ti se jede sushi, jer si ga tamo jela samo jednom. Ja mislim da sam ja zadnja osoba da isprobava Kauflandov sushi. Iskreno ću vam reći da li je dobar, jer ga mogu usporediti sa onim japanskim. Neću s ovim štapićima, nego sa svojim iz Japana. Wow! Ako niste skužili, bila sam u Japanu. Prva stvar koja se u Japanu ne radi, ne umači se sushi u soju. To šef premaže s kistićem soju i to je to. Druga stvar, nema onih kombinacija sušija, majoneza, krastavci, avokado, bla bla. Doslovno njihov suši je ovo. Najbliže što ćete doći japanskom sušiju u Zagrebu, komad riže i komad kvalitetne ribe. Evo, tako izgleda kod njih suši. To sad malo ipak umočiti u soju, zašto ne? Ima nešto kad je gore spicy. Sviđa mi se ovo. Jako, jako validna zamjena japanskom sušiju.